Dobar dan svima i od mene. Hvala Sandra na ovom uvodu. I hvala Ivana na kandidaturi. Evo, malo bih predstavio Ivanu Kekin, iako mislim da dobar dio toga je već svima poznat. Kao prvo, Ivana je dvije godine mlađa od mene. Od 1984. godine je rođena u jednoj velikoj obitelji od šestoro djece. Tako da nekako je izborila svoj put kroz obrazovanje i od početka je znala da želi studirati medicinu, da želi biti liječnica. Tako da je završila naravno medicinski fakultet u roku, međutim tu nije stala, nego onda je išla naravno na specijalizaciju iz psihijatrije i subspecijalizaciju iz psihoterapije. I tu nije stala, nego onda je išla isto se baviti i znanstvenim radom, tako da je doktorirala, čini mi se 2018. godine. I njen doktorat je bio najbolji čak te godine doktorat, tako da doista se iskazala u svim poljima, znači u obrazovanju, u znanosti. Međutim, cijelo vrijeme je uz taj profesionalnu karijeru liječnice isto tako bila politički, ili ajmo reći, društveno angažirana i aktivna, iako nije bila u nijednoj stranci sve dok nije se učlanila u Novu ljevicu. Naime, ono što mnogi ne znaju je da je Ivana Kekin bila zapravo jedna od govornica ovdje na Trgu Bana Jelačića na onim prosvjedima Hrvatska može bolje. Ako se sjećate one kratke Karamarkove vlade i onog zaustavljanja kurikularne reforme koji je izazvao revolt građana Zagreba i Republike Hrvatske, bio je ovdje masovni prosvjed. Na tom masovnom prosvjedu je Ivana, prije nego što je uopće bila u bilo kakvoj stranačkoj stranci, govorila. Ivana se zatim učlanila u Novu ljevicu, postala je predsjednica Nove ljevice 2020. godine i 2021. godine postaje zastupnica u Hrvatskom saboru. 2022. godine se učlanio u Možemo. Nova ljevica i Možemo, kao što znate, su u procesu spajanja. Mi smo strateški partneri i zapravo se spajamo, tako da je Ivana Kekin u tom u smislu i kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske ispred Možemo. Ono što bi još rekao, uz tu znači, situaciju u Saboru, ona je isto tako i aktivna u lokalnoj policiji u gradu Zagrebu. Gradska je zastupnica, potpredsjednica je Gradske skupštine. Ponovo na ovim izborima osvaja mandat u Hrvatskom saboru i bila je aktivna i u kampanji za europske izbore. Tako da doista u svim kampanjama od kad se uključila u stranačku politiku je Ivana sudjelovala i to uspješno. Znači svaki puta bi osvojila mandat, pa čak i kad ga nije očekivala. Naime, na zadnjim europskim izborima, kao što znate, dobila najveći broj preferencijalnih glasova. Međutim, još je prije u kampanji javno komunicirala da je na zadnjem mjestu na listi kako bi dala podršku listi za europske izbore i isto tako je javno komunicirala da ukoliko ona slučajno dobije najveći broj preferencijalnih glasova, da će prepustiti taj mandat onome ko smatra da je najkvalificiraniji za europska pitanja, a to je bio onaj koji nosi listu, a to je Gordana Bosanac. Tako da je to isto tako i napravila. Međutim, isto tako nije zanemariva stvar da je na europskim izborima dobila najveći broj preferencijalnih glasova od cijele liste, iako je bila na posljednjem mjestu. Evo, ja moram reći da sam jako, jako sretan što je Ivana istaknula svoju kandidaturu koja je gotovo jednoglasno prihvaćena na skupštini stranke jučer navečer. Mislim da drugih kandidatura, moram priznati, nije bilo jer iako su bili svi otvoreni proces, bio svako se mogao članova kandidirati, ali mislim doista da su mnogi procijenili da neće imati, da je bolje da Ivana bude ta kandidatkinja i da je ona najbolja kandidatkinja ispred Možemo za predsjednicu Republike Hrvatske. I ja ne smatram ne samo da je najbolja kandidatkinja, nego smatram da bi bila i najbolja predsjednica Republike Hrvatske. Mogu još samo reći da iz rada s njom, koji je počeo prije svega 2021. godine pred parlamentarnu kampanju, želim reći da doista rijetko kad sam vidio nekoga ko tako brzo napreduje u svojim javnim nastupima, u javnoj komunikaciji, u političkom govoru, ko se toliko priprema za svaku temu kao Ivana. I u tom smislu vjerujem, budući da do sada u različitim anketama su se pojavljivala imena potencijalno naših kandidata, nikad nije bilo istaknuta kandidatura, morali smo završiti cijeli ovaj proces pred izbora. Vjerujem da ove sve ankete koje su do sada bile će sad znatno porast Ivanina podrška, sada kad je službeno kandidatkinja. S druge strane, ono što želim reći da kad sam prolazio s njom kampanje u Zagrebu i u drugim gradovima,
štandirao i razgovarao sa građanima. Nevjerojatno koliko Ivana ima dobar prijem kod velikog broja ljudi, a posebice bih rekao kod mladih ljudi. Tako da vjerujem da će dobar dio glasača na ovim izborima predsjedničkih, posebice mladih koji možda ne bi izašli na ove izbore, izaći upravo zato što je Ivana istaknula svoju kandidaturu. I još jednom, kroz rad s njom mislim da je pokazala da je hrabra, da je odlučna, da je vrlo pripremljena sadržajno o svakoj temi koju stupa. Nikada to nije nekakva improvizacija, nego uvijek uz jasnu pripremu i da je prije svega srčana. I u tom smislu mislim da to je jedno od glavnih komentara koje građani kada pričaju s njom, kažu da je uvijek ona stvarno energična i da se vidi da ono što ja mislim najbitnije za političare, da se kod Ivane vidi da apsolutno vjeruje u svaku riječ koju izgovara. A to mislim da je u politici, nažalost, postalo rijetkost.